Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav poštovanje. Mi smo u 160. emisiji na prvoj crti, kako ja volim kazati, obrane volje nam jedine domovine Hrvatske. Večeras ćemo pričati o 3. omiškoj bojni i sastava 114. brigade. Večeras imamo dva gosta, bolje rečeno jednu gošću, jednog dragog gosta. S nama je večeras u društvu Dragica Prelac, umirovljena nadnarednica Hrvatske vojske. Dragice, dobro večer, poštovanje i hvala vam što ste evo u subotu večer odvojili ovih pola sata biti s nama i sjetiti se onih dana ponosa i slave iz 90. godina. Dobro večer vama u studiju, svim gledateljima televizije Jadran, kao i svim hrvatskim braniteljima. Hvala na poziv. Da, hvala Dragice. S nama u društvu je Ivo Šodan, umirovljeni poručnik Hrvatske vojske. Ivo, dobrovečer. Hvala i vama što ste potegli iz ovih dana raspjevanog Omiša. Dobrovečer. Hvala vama. Pozdrav svim gledateljima, svim braniteljima, ma gdje bili, obiteljima poginulih hrvatskih branitelja i naravno vatrenima. Da, evo, već ste me gotovo, Ivo, preduhitili za iduće pitanje. Morat ćemo koju sekundu odvojiti, jer ovo što smo mi doživjeli ovih dana, ovu ekstazu zanosa, ponosa, sreće, dostojanstva, domoljublja i možemo još brojne epitete nabrajati. Ovo su dani kada su nas naši reprezentativci ponovo učinili, Dragice, sretnim, ponosnim, veselim, razdraganim. Možemo slobodno reći, ovo je paralela sa onom Olujom 95. pa ovi dočeci, pa ono dirljivo na Zagrebu, pogotovo pola miliona istinskih domoljuba, pa onda naša dva miga iz Hrvatskog ratnog zrakoplovstva dolaze u Zagreb sa našim herojima. Pa svakako da je ovo jedan baš veličanstven doček, da je bila prava euforija jednu mjesec dana koja je trajala. I hvala našim vatrenima. Mislim da je bilo dostojanstveno i nešto predivno što se je moglo možda usporediti sa postrojbama Hrvatske vojske koje su dolazile s terena za vrijeme rata oslobađajući naša područja. Ivo, kako ste vi doživjeli ovih nešto više od mjesece dana nogometnog prvenstva, 7 utakmica, Hrvatska je zbog onih produžetaka odigrala jednu više, no nećemo se žaliti za sve one apaurine, normabele koje smo pili. I vi, Omišani, imate jednog svog hrvatskog viteza sada u reprezentaciji. Imamo. A šta reći, sve je već rečeno. Ja moram spomenuti da nisam baš neki zaljubljenik u nogomet. Ali ovo nije stvar nogometa, ovo je stvar hrvatske reprezentacije koja je stvarno svojim rezultatima, svojom borbenošću, svojim jedinstvom koji su pokazali, svojim domoljubljem, jesam to već spomenuo ili nisam, ako jesam, nema veze što je dva puta, vratili su ponos Hrvatskoj, vratili su ponos hrvatskom branitelju, posjetili su nas na ona vremena kad smo se mi na nekakvi drugi način borili za Hrvatsku, ali nametnut je taj osjećaj da je srce bilo isto nama i njima, da je borbenost, duh, jedinstvo isto ko onih ratnih godina kad smo mi to radili sa puškom u ruci. Da. Nemam više šta dodati, sve su momci rekli na terenu, hrvatski narod je rekao svoje, možda jedna mala ona opaska, očito nekima nije dobrodošao ni Marko Perković i Thompson, no to je, Dragice, njihov problem. Znaju igrači cijeniti i Dalić je sam rekao da posebno pozdravlja nas hrvatske branitelje i nisu slučajno oni baš izabrali da jedan jedini čovjek uđe na zagrebačkom aerodromu na zračnoj luci dr. Franjo Tuđman, da uđe baš Marko Perković Thompson. Pa vrlo, vrlo lipo od njih, međutim eto na kraju je sve skupa ispalo kao da je Marko Perković nepoželjan. Ali nema veze, ono, fešta je bila, kakva je bila i sve u svemu, mislim da trebamo biti ponosni.
Da, narod je rekao svoje. Ivo, mi smo također odgovorili grad Split, svi gradovi gdje participiraju naši vatreni na dostojanstven su način dočekali, a mi se sad okrećemo našoj emisiji, proće brzo ovih pola sata. Ajmo sad, dragice Ivo, pogledati kratak prilog što smo ga snimili 28. lipnja ove godine, prije nekoliko dana, kada je utemeljena treća omiška bojna i sastava 114. brigade pobjedničke Hrvatske vojske. Nakon tog kratkog priloga vraćamo se u studio. A ranom jutarnjom misom prisjetili su se Omišani svojih poginulih hrvatskih vitezova. Ne smijemo zaboraviti našu tešku, krvavu i bremenitu prošlost. Trebalo je ustati, imati hrabrosti i stati naspram tada velikoj vojnoj sili, armiji koja je bila bolje naoružana i opremljena. No vi ste, hrvatski branitelji, imali hrabro i neustrašivo srce, ljubav prema domovini i Bogu. Pobijedili ste vanjskog, ali i unutrašnjeg neprijatelja. I danas, gotovo 30 godina nakon, valja nam ustati i braniti domovinu, ne bježati, već se boriti za bolju, pravedniju Hrvatsku, onakvu kako su željeli i sanjali vaši poginuli suborci, istaknuju svojoj propovedi don Mate Čulić, omiški župnik. Potom je uslijedilo odavanje počasti na omiškom gradskom groblju Vrisovci. Vijenci su položili i svijeće zapalili obitelji poginulih vitezova treće omiške bojne i izaslanstvo HVIDRA-e Omiš. Našu županiju je predstavljao Damir Gabić, pročelnik za braniteljska pitanja naše Splitsko-dalmatinske županije. Evo, danas smo ovdje zajedno na obilježavanju treće omiške bojne naše legendarne 114. brigade, prve pričuvne postrojbe Hrvatske vojske. Sjećamo se 24 poginula hrvatska viteza koji su svoj život dali za jedinu nam domovinu i odajemo počast i onima preko 70 njih od 1600 i nešto koliko je prošlo kroz postrojbu, preko 70 i nešto je umrlo branitelja. Evo, danas smo svi zajedno i mislim da je ovo jedna idealna prilika, evo, da se hrvatski branitelji okupe, da se vide, da se malo podružimo i da se sjetimo na te slavne ratne dane. Grad Omiš ponosan je na svoje vitezove, sjajnu suradnju sa udrugom nam je i ovaj put potvrdio sam gradonačelnik. Tako, evo, danas smo se okupili kako bi proslavili 27. obljetnicu osnutka omiške bojne. Omišani su stvarno u Domovinskom ratu dali jedan veliki obol. Poginulo je 24 pripadnika treće omiške bojne i preko 200 ih su invalidi Domovinskog rata. Suradnja sa pripadnicima omiške bojne je stvarno dobra i s udrugom HVIDRA. Redoviti su korisnici proračuna i kroz svoje programe koje imaju, koje prijave na taj naš program, naš natječaj. Tako da grad zaista ima izuzetnu suradnju i za sve što je potrebno uvijek smo tu za naše branitelje. Ako nećemo braniteljima pomoći, kome ćemo? Počast poginulim vitezovima su odali izaslanstva susjednih općina Dugi Rat, Šestanovac i Zadvarje, potom izaslanstva Hrvatske ratne mornarice, policije, udruge veterana 9. bojne HOS-a, izaslanstva 114. brigade Hrvatske vojske, kao i vatrogasci iz Omiša. Unatoč zdravstvenim tegobama, počast suborcima je odao i prvi ratni zapovjednik ove ponosne i slavne postrojbe. Šta reći, nakon 27 godina naj se na istim prostorima, na istim mjestu, trefi se sa suborcima, trefi se sa ljudima koji su živote dali na groblju ovdje za neovisnu državu Hrvatsku. Emocije svake godine na ovaj dan, emocije se vraćaju, ali šta, to je povijest, omiška bojna, to je jedna postrojba 91. 2. i 3. koja je parirala najboljim postrojima Hrvatske vojske. Na koncu je odana počast kod spomenika poginulim hrvatskim braniteljima Domovinskog rata s područja Omiša i spomenutih općina. Nazočni je kratko pozdravio Damir Gabrić, a svečano se uveličala i gradska limena glazba. Nazočni su položili vijence i spomenik zasuli laticama cvijeća kao simbol trajnog pijeteta za one koji su život dali za jedinu nam domovinu. Tijekom 5 godina rata trećoj omišku bojnu je prošlo gotovo 1600 pripadnika, 24 su gradili svoj život u oltar domovine. Nažalost, 76 je u poslijeratnom vremenu prerano i tragično smrću napustilo ovaj svijet, a njih preko 200 su invalidi. Sudjelujući u svim operacijama pobjedničke Hrvatske vojske, treba napomenuti da je ova postrojba, iako slabo naoružana i još slabije opremljena, u stalnu pomoć općinskih vlasti, poduzeća i drugih organizacija, a ponajviše uz brigu samog naroda, prva krenula u pomoć opkoljenom Dubrovniku, sa čijeg se prostora i posljednja vratila. Postrojba je više puta pohvaljivana i odlikovana za zasluge u Domovinskom ratu.
Evo, Dragice, i vi ste sami sudjelovali sa onim čitanjem ratnog puta, onom povjesnicom pored spomenika i onim dirljivim stihovima. I ove godine gotovo isti ljudi, isti dragi prijatelji, izaslanstvo grada, županije, brojni prijatelji, Omišani i Splićani, došli su odati počast poginulim hrvatskim vitezovima. Da, to je naša moralna obaveza da se sjetimo svih naših poginulih, da se okupimo mi, branitelji, barem jednom godišnje, jer i onako se često ne viđamo. I mislim da nas je svake godine sve manje, ali čak i u nekom broju nas se zna pojaviti više, bez obzira što je to tako mala brojka. Ljudi su svojim nekim obavezama, svakodnevnim poslovima zauzeti. I lipo je bilo i ove godine, normalno od mise pa groblja i na kraju spomen hrvatskih branitelja. I sve se to poprati malo uz čakulu, malo uz pismu, malo uz piće. I to je uvijek jedan lijep dan, kao da, i ove godine. I ono što me posebno iznenadilo i to ugodno, bio je veliki broj stranaca, turista, pa su nas pitali što se ovo događa. Hrvatska vojska nije imala tada ratna jasna djelovanja, ali ono što sam primijetio i čitati iz njihovih usana i oni mali dječaka dosta bile oko one bine, govore da je nešto, jedna lijepa slika Omiša, naše Hrvatske u svijetu otišla. Pa da, vjerojatno je to njima interesantna stvar jer to nemaju priliku vidjeti negdje drugo na svijetu. Nažalost, taj rat se događa kod nas. U drugim dijelovima, većini drugih dijelova svijeta baš i ne. Normalno da je njima to zanimljivo, jer vjerojatno i oni osjećaju to nekako naše zajedništvo, prijateljstvo, taj nekakav ponos. Dok stojimo ispred tog spomenika, dok svira hrvatska himna, dok puštamo one latice u spomenik, vjerojatno i oni osjećaju taj ponos, to dostojanstvo hrvatskog vojnika. Da, Dragice, hajmo malo sad na onu ratnu izravnu priču. Vi ste kao brojni domoljubi, dolazite iz kraja koji gotovo nikad nije ratno ugrožen. Ne kaže zalud pjesma, Omiška je stina, simbol nas Hrvata. Vi ste jedna od dragih žena koja je gotovo, recimo to tako, navodne znakove, Ivo, neće se Dragica ne ljutiti, na silu htjeli doći u redove hrvatske vojske i dati svoj obol. Nije to bilo, a Dragice, lako? Pa, nije bilo ni teško, barem sa one moje strane, znači sad pričam o toj nekoj emociji. Često su me znali pitat, pa šta ti je bilo da odeš u taj rat? Međutim, to je jednostavno jedan trenutak, imate takvo srce i to osjećate iznutra. Sve one slike, mislim, razaranja Vukovara, hrvatske barikade, teško je ostati imun na sve to. Jednostavno sam osjetila potrebu da nešto mogu dati od sebe i da se ide u rat. Da, ako se ne varam, Dragice, ispravite me, više od 20 žena, djevojaka tada prošlo je kroz treću omišku bojnu i to kroz sva ratna djelovanja. A evo, neka naši gledatelji znaju, vi ste skromna, prava domoljubna Hrvatica, recimo tako. Vi i sestra zajedno 10 godina prve crte. Pa eto, na samom početku je meni bilo malo teže se priključiti. Znači, kad je sve to krenulo, ne znam, od MUP-a, pisanja tih nekih zamolbi, pa odlazaka, Bačvice, tada se, ne znam, okupljalo to zapovjedništvo koje je trebalo, stvarala se četvrta brigada, pa od Resnika da bi se priključila tamo. Od prvog dana sam željela biti, znači, vojnik, žena koja će biti na prvoj crti, puška u ruci i to. I tako malo jesam nailazila na te probleme po Splitu i jednostavno sa jednoga dana, pošto sam pripadala Omiškoj općini, došla u Omiš, ušla u tu policijsku postaju, tadašnju, jel? Sjedio je Nenad Tomić za stolom, ja sam rekla dobar dan, ja sam žena koja želi otići u rat, završiti neku obuku, biti na prvoj crti i to je to. On je rekao nema problema, zadužila sam uniformu, došla sam kući i to sam rekla materi, njoj međutim to normalno da nije bilo drago.
No, to je prihvatila, mislim. Nije imala šta drugo, to je bio moj izbor. Bila sam tada negdje 23 godine. I ja sam tako krenula i poslije par mjeseci je došla i moja sestra. I mislim da je tada ono mater baš bila, mislim, ne bi sad mogla reći da je bila ljuta, ali normalno da je nije bilo drago da dvije kćeri odlaze. Ali bila je ponosna. Pa normalno, danas je svakako ponosna, nije je bilo jednostavno sve te godine. Isto kao što nije bilo jednostavno ni svim ostalim ženama, svim braniteljima, ali to je bilo takvo stanje. Mi smo to odabrali, to je to srce kameno, vatreno. Vatreno, tako je. To je jednostavno, s time se nekako rodiš, a sve ostalo izgrađuješ tijekom života. Da. Ivo, vi ste u postrojbe Hrvatske vojske pristupila, ako se ne varam, prije točno 27 godina, negdje oko 15. srpnja 1991. I to, recimo, u struci kao načelnik tehničke službe Centra za obavještavanje u Omišu. Kakav je bio vaš početak? Kako je to na početku izgledalo? Datum se točno zapravo ne zna. Datum 15. srpnja je, eto, uzet kao takav. Ja sam zapravo još kao student povremeno obavljao neke poslove za Centar za obavješćivanje u Omišu, tako da poznavao sam tamo ljude, poznavao sam opremu kojom raspolažu, sustav veza. Na samom početku agresije na Hrvatsku, nakon prvih naznaka, imao sam potrebu na nekakav način doprinijeti obrani domovine. I logično mi se namećalo Centar za obavješćivanje. Mislio sam da u tom trenutku tamo mogu biti najkorisniji i stavio sam im se na raspolaganje, što su oni naravno prihvatili. Bilo je to vrijeme kad nije bilo mobitela. Naravno, telefonska infrastruktura po Zagori je bila loša, nekvalitetna, nepouzdana. Postoje nekakav sustav radioveza, postavljen još u vrijeme Jugoslavije, ali koji je bio neadekvatan, zapušten, neispravan. I mi smo kao prvo radili na tom sustavu, na servisu prenamjeni tog sustava za nadolazeću situaciju. Koliko smo znali, koliko smo mogli, koliko smo uspjeli procijeniti šta bi zapravo trebalo napraviti. Naravno da nas sve procjene nisu bile dobre, ali šta smo znali, šta smo mogli, to smo napravili. U isto vrijeme radio se operativni posao u Centru za obavješćivanje, znači održavanje veza općine Omiš unutar same općine i prema vani, koordinacija sa drugim službama, s policijom, sa vatrogascima, sa civilnom zaštitom. Znači sve što je bilo potrebno po pitanju komunikacija za potrebe grada, tadašnje općine, mi smo to napravili koliko je bilo u našoj moći. Da, poslije ćemo malo na taj operativni dio, kako je to Ivo izgledalo. Dragice, vi ste po završenoj obuci, spomenuli ste da ste već krenuli u boj, recimo to tako, raspoređeni ste u drugu satniju, treće bojne, i onda dolaze prvi tereni, bili smo zajedno susjedili smo to tako na obroncima Svilaje, potom Pribude, Drniška, Bojišnica, Kljaci, Umljanovići, Čevoglave, potom spašavanje Juga, gori Hrvatska sa svih strana, jedna mlada, elokventna, zgodna djevojka u štiklama mora po čukama boriti se za svoju voljenu domovinu. Nije na početku to išlo ni lako. Kako ste vi to na početku, Dragice, doživjeli? Pa normalno, mislim, nije niko očekivao da će taj rat buknuti, ali međutim to se jednostavno dogodilo preko noći. I onda ste jednostavno od svih onih noćnih, ajmo reći, izlazaka, normalnog druženja, normalnog života, zamijenili sve to sa puškom i odlaskom u tu neku divljinu, borbu za opstanak, borbu za Hrvatsku. Pa na samom početku normalno da nije bilo jednostavno, nije baš bilo ni nešto naoružanja, ali eto, hvala Bogu, bilo mi je najbitnije da sam završila tu neku obuku, da se mogu snaći u tim nekim uvjetima i baratati sa oružjem.
Tako da je to ono krenulo i eto, na početku sam bila taj neki kao vojnik, strijelac, popularno zvani Čukaš, da bi poslije nekoga vremena prešla u izvidničku desetinu iste te bojne. I to je ono standardno. Nemate baš ni određeni posao, osim što ste vojnik, ukoliko postoji potreba za manjkom ljudi ili negdje uskočite i radite sve što morate, ne znam, i od kopanja rovova, pilanja, drva, sanitetu, ako je neko ranjen, isto ako treba čovjek negdje uletit, vozit se do bolnice ili nešto, odradite to i sve ostalo. Da, ali se brzo priviknete na takav ritam i način života. Da, život vas nam, situacija ovaj diktira. 24 sata postanete to što jeste. A poslije ćemo baš na to pitanje, neću zaboraviti, dragice. Ivo, spominjemo termin centar veza, a znamo da je posebno bila razasuta na više dijelova, pa kako ste to sve uspjeli složiti, disperzirati se, organizirati se, kako je to izgledalo? Pa, najprije moram spomenuti da moj dolazak u Omišku bojnu, znači prelazak iz centra za obavješćivanje u Omišku bojnu je nastupio u nekom trenutku kad se počeo formirati centar veze. To je bila zapravo postrojba veze Omiške bojne, pristožerna postrojba sa zadaćom uspostavljanja održavanja veze zapovjedništva Omiške bojne prema nižim postrojbama, prema drugim postrojbama istog ranga i kao isto tako prema nadređenim zapovjedništvima. Bio je to početak. Nismo imali opreme, nismo imali ništa, nekako smo se krpili kako smo mogli, ali smo odmah pristupili rješavanju tih problema. Znači, nalazili smo načine da nabavimo opremu, oprema se nabavljala na različite načine, izvlačenje iz nekakvih skladišta JNA, teritorijalne obrane, donacijama, tu su nam puno pomogla lokalna poduzeća, Omiška, centar za obavješćivanje, da nam je sve što su imali, šta su mogli, šta nisu mogli. Šta su mogli, šta nisu mogli. Veliku ulogu su odigrali naši iseljenici koji su jednu gomilu opreme kupili za nas i poslali nam to izvana. I s vremenom je taj centar veze rastao, postaje moćan, velik i već je izašao iz okvira, iz zadanih okvira. Tako da smo jednostavno bili u mogućnosti odraditi puno toga. Radili smo vezu za Omišku bojnu, to nam je bila prioritet. To nam je bio prioritet. Ali isto tako pružali smo usluge drugim postrojbama. Bili smo čak centar veze taktičke grupe od dvije brigade. Ja sam tom prilikom bio načelnik veze taktičke grupe. Nismo čak ni formacijski bili cijelo vrijeme u Omiškoj bojni. Jedno vrijeme smo bili direktno pod zapovjedništvom 114. brigade. Ali u svakom slučaju veza Omiške bojne je bila prioritet. Sve ostalo što se stigne. A radilo se na način, imali smo dva opremljena vozila, jedan pokretni centar veze, jedno interventno vozilo, dobru uigranu ekipu, spremnu odraditi bilo šta. Ključno je bilo dobra komunikacija sa drugim postrojbama. Održavanje, uspostavljanje dobrih odnosa, na tome smo stalno radili. Prema tome, kad smo bili u nekoj situaciji, da ne možemo sami, da se nalazimo u zoni odgovornosti koja nije naša, na koju nismo naviknuti, koju ne poznajemo dovoljno dobro, uvijek smo imali podršku, pomoć drugih postrojba, mogli smo se nasloniti na njih u svakom pogledu i tehnički i logistički i s ljudstvom. To je bilo ključno. Uspjeli smo sve odraditi, uspjeli smo sve pokriti. Nekako je to funkcioniralo. Danas je to teško i meni zamisliti kako, ali dobra ekipa, ja bih se usudio reći ludilo u glavi i to nekako funkcionira. Da. Dragice, dva brzinska podpitanja. Samo
da se nadoveže na ovo malo prije, govorite da ste svi i svašta radili. Kako otprilike evo, vaš jedan radni dan izgledao? Pa radni dan je obično treba 24 sata, ovisno o prilikama, znači jeste li na čuki, je li straža, neka su dvije noćne straže, tri, ovisi koliko vas zapadne. Pa onda ako ste u selu, opet su neke straže ili su neke zasjede koje traju cijelu noć. Tako da je sve to ono relativno, ovisi gdje se nalazite. Nema struje, nema vode, kako se to rješavali? Pa nema struje, nema vode, recimo, ne znam, ono, znači bez i struje i vode se znate sami sastaviti sa oružjem i sa svime. Obično kad bi išla na spavanje, znalo se gdje je puška, gdje je pištolj, gdje je bomba i sve se brzinski djelovalo jer nikad se nije znalo koji je faktor iznenađenja. A što se tiče higijenskih uvjeta, znači oni su bili pogotovo teški za žene, to je normalno bilo bez tuširanja. A znalo se dogoditi da budem negdje mjesec dana na nekoj čuki. Imate negdje bunar s vodom i onda se jednostavno spustite do bunara, uzmete vodu, stavite u dvije plastične boce i negdje se u šumi skinete i istuširate, operete kosu i to je to. To je tako stave u sunce, da. A ono da se voda malo ugrije, često sam puta se tuširala hladnom vodom. Tuširanje hladnom vodom, pranje kose, sušenje na buri i tako. Mislim, uvjeti ekstremni, znači ekstremne temperature, minus i po noći straže koje je vrlo teško izdržati jer to je ipak svaka sekunda nekako traje cijelu vječnost, ali isto tako velike vrućine. Da, rekao bi naš izbornik u navodne znakove, vi niste normalni. Pa nismo bili normalni, da, ali imali smo to srce, isto kao što su i oni. Ajmo samo još nekog pitanja, pobjećena emisija. Vi ste, Dragice, po zapovjedi našeg generala Ante Gotovine u 5. mjesecu 95. raspoređeni u kamp Kozarica kod Pakoštana, gdje se provodila izvidničko-diverzantska ciljana sil obuka. Što znači ovaj pojam, Dragice, sil obuka? Pa to je ratovanje, znači u zraku, na kopnu i u vodi. Jednostavno, tijekom rata stalno su bili usavršavanja obuke Hrvatske vojske. Zna se kakvi smo mi bili. Da smo po uzoru na američkog marinca. Da smo došli nepripremljeni, to je bilo po uzoru na američkog marinca. I eto, međutim, među vremenu se dogodila ta akcija Oluja, gdje je zapovjednik toga kampa, pukovnik Branimir Anić Matan, poginuo i normalno postrojbe su se raspustile, odnosno vojnici su se vratili u svoje postrojbe. Da, 95. godina je godina kad se rat privodi kraju. Prijelomni trenutak. Potrebe bilo za dalje djelovanje. Gospodine Šodan, vi ostatak rata provodite u centru veza. Je li centar imao ikakvih problema u funkcioniranju, nepoželjnih upada u sustav, prekida i slično? Problema je naravno bilo, uvijek, ali su se problemi rješavali. U principu su to bili problemi tehničke prirode, obzirom da oprema kojom smo mi raspolagali nije bila baš profesionalna, nije bila namijenjena za ratne uvjete, to je bila mana, ali imala je svoju prednost. Bila je totalno nestandardna, neprijatelju nepoznata. Ja sam bio u JNA u Centru veze Vrhovnog štaba. Znam sam njihov način razmišljanja, znam sam njihove navike i naučio sam se razmišljati drugačije. Mi smo funkcionirali na takav način. Znači, imali smo opremu na koju oni nisu navikli, ne znam što mogu od toga očekivati. Oprema je imala mogućnosti daljinskog upravljanja, mogućnosti bježanja od njihovih elektronskih djelovanja. Mi smo znali predvidjeti što će oni napraviti. Napraviti nešto totalno suprotno od onoga što bi oni mogli pretpostaviti da ćemo mi napraviti. I to je funkcioniralo savršeno. Veza nikad nije pala. Uspjeli smo pobjeći svim njihovim elektronskim djelovanjima protiv nas. Sve zadaće su odrađene, svi problemi su riješeni u roku vrlo kratko. Još jedna bitna stvar je ta što je centar veze, to je bio pokretni centar veze na terenskom kamionu, koji je bio uvijek lociran na prvoj crti. Znači, što bliže položajima, što bliže onom krajnjem korisniku, kako se to danas kaže, najugroženijem. I prednost je bila ta što smo blizu. Znači, što god smo bliže, veza je sigurnija. U slučaju bilo kakvog problema, intervencija traje jako kratko.
To je štimalo, to je funkcioniralo, nikad nikakvi problem. Bili smo upravo po tome poznati što naša veza nikad nije pala. Da, Dragice, vi ste u listopadu 95. Prešli ste u zapovjedništvo 114. brigade za personalne poslove, ustroj i mobilizaciju. Radili ste na ažuriranju podataka svih pripadnika koji su prošli kroz brigadu, a puno ih je pripalo. Rat se evo privodio pomalo u kraju, trebalo je jasno to sve papirnato sortirati, složiti, urediti, napisati, biti točan, brz, ekspeditivan, da bismo danas imali to što imamo. Upravo tako, znači samo se u jednom trenutku prebacija taj ritam, došli ste iz neke divljine, iz sasvim jednog drugačijeg načina života koji je bio prepun adrenalina, na drugi posao. Nije se bilo jednostavno prebaciti, tu je bilo stvarno dosta posla. Imali smo dvostruko zapovjedništvo, znači jedan dio nadređeni prema Kninu, jedan dio postrojbe još bio u Konavlima, tako da se radilo ono na dvije strane i znači ažuriranje svih tih kompletnih podataka, znači prešlo je preko 8000 ljudi koje je trebalo ubaciti u računalo, trebalo je raditi na planovima mobilizacije da bi postrojba i dalje bila učinkovita. Suradnja sa uredima za obranu, tada su postojali Trogir, Solin, Split i Omiš, na popunjavanju i pomlađivanju postrojbe, znači ažuriranje non stop od svih tih razno raznih potvrda, izdavanja, pa i mobiliziranja postrojbe. Tu smo imali isto mobilizacije kompletnog ljudstva i svih ostalih sredstava, ali znači logistike i svega ostalog. Evo, pri samom smo kao još samo par minuta. Gotovo ste i odgovorili na moje sljedeće pitanje. Vjerujem da ste itekako ponosni. Rekli ste u nekoliko navrata, bilo je to učinkovita, uigrana ekipa, prava momčad. Naravno da sam ponosan. Najviše na pripadnike moje postrojbe koji su svoj posao odradili ponosno, časno, pošteno, junački. Danas smo prijatelji. Bili smo prijatelji tada, prijatelji smo i danas i mislim da je to ključna stvar, možda najbitnija stvar koja je doprinijela tome da stvari ispadnu tako kako su ispale. Da, Dragice, vi ste od listopada 97. do umirovljenja 2008. proveli u Hrvatskoj ratnoj mornarici u središtu za obuku i odgoj vojnika mornara. Što ste to tad radili? Kako je to izgledalo put do vašeg umirovljenja? Pa upravo tada se u mornarici formira taj... Dolazila je znači ročna vojska koju smo mi primali, obučavali i normalno dalje su išli u svoje postrojbe. Radila sam na isto personalnim poslovima kao i u desetini za potporu obuke gdje je bio prihvat vojske, prisega i tako sve skupa. I tu sam ostala eto do toga umirovljenja i to je to. Da, Porušniče Šodan, evo, moramo kazati, Dragica već rekla, gotovo 8000 bojovnika prošlo je kroz vašu, kroz našu, kroz moju postrojbu, a što se tiče Omiša, gotovo 1500 ratnika, ali nažalost 24 su položila život na oltar domovine. Da. Do danas je umrlo gotovo 76 Omišana, a više od 200 hrvatskih ratnih vojnih invalida, rekao se na početku, Omiš koji nije imao nikakvu ratnu ugrozu, no Omišani su uvijek bili spremni za svoj dom, za crven, bijeli, plavi barjak. Upravo tako. Upravo tako. Omiš je dao užasno veliki doprinos, ne samo kroz Omišku bojnu, nego i kroz druge postrojbe, kroz 4. gardijsku brigadu, kroz 6. domobransku puhovniju. Bilo je, u mnogim postrojbama su sudjelovali naši momci, naše cure, i Omiš je dao veliki doprinos. Ne možemo to gledati samo kroz 114. brigadu i kroz Omišku bojnu. Na samo smo kraju. Dragice, hvala vam što ste bili s nama. Ivo također, za kraj kratko, najkraće, najsažetije što može. Hvala vam na pozivu. Ja bi na kraju pozdravila sve hrvatske branitelje, obitelji poginulih, ali jedan posebni pozdrav bi morala uputiti svim hrvatskim braniteljicama koje su stvarno dale sve o sebe i one nisu bile
bez obzira na kojim su poslovima bile za vrijeme rata, mislim da je svak zavrijedio da ga se spomene. I reći riječi hvale. Da, i da trebamo biti ponosni i zahvalni hrvatskim braniteljima. Ne moraju se posebno uzdizati kao što mnogi misle da, ne znam, mi tražimo, ne znam, da nas drže negdje uzvišeno. Tražimo samo malo poštovanja jer smo ipak mi ovu državu, časti, ipak smo mi ovu državu izgradili. I za kraj bih pozdravila sve braniteljice, znači pripadnice Omiške bojne, ovim putem ih pozdravljam, a jedan poseban pozdrav našoj Viki u Australiji, koja je došla iz Australije i provela ovdje cijelo vrijeme sa nama. Evo, i mi se pridružujemo pozdravima. Ivo. Hvala vama što ste nas pozvali. Hvala vama kao voditelju i vašoj televiziji na ovoj emisiji koju radite, jer rijetke su takve emisije. Radite da se na tome da se ne zaboravi ono što se događalo u tim danima ponosa i slave, i na tome smo vam stvarno zahvalni. Hvala lijepo. Hvala. Evo, cijenjeni gledatelji, poštovani gledatelji, s nama u društvu su bili pripadnici 3. Omiške bojne 114. brigade Hrvatske vojske. Uz brojne ove zahvale, kao na početku i na kraju emisije, vidimo i sami, svi smo veseli, svi smo razdragani. Hvala vam, dragi vatreni, što ste nam ponovno vratili vjeru u čas, dostojanstvo, poštenje, u domoljublje. Još jedan put kapa vam do poda za sve što ste učinili za jedinu domovinu Hrvatsku. Jasno, pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav vama, dragi pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav svima koji nas gledate. Uz niz svih ovih pozdrava, jasno, kao i uvijek, na kraju pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, gdje god da ste.